draga djeco, čitajte Bibliju. Držite je na posebnom mjestu. I neka vam Božja riječ bude učitelj. Nek moj sin bude vaš učitelj. I okrenuli smo se Božjoj riječi. Počeli je držati, kako ona reče, tog istog dana na vidljivom mjestu. I to vidljivo mjesto je postao obiteljski oltar. Biblija se ponovo vratila u obitelj. I postao je Isus Krist, Sin Božji i učitelj, koji prenosi snagom svoje riječi pisane i objavljene u Bibliji ono što reče sveti Ambrozije. Čitaj Božju riječ. Ona je piće tvom srcu, tvojoj duši. Pij tu riječ, hrani se njom, jer žilama tvojim će poteći ta snaga i moći ćeš izvršiti svoj poziv, svoje poslanje. Žilama tvojim će poteći živa riječ, jer to je izvor. Biblija, knjiga nad knjigama. Sadržaj te knjige je Isus Krist. Ona isti Isus koji je u tabernakulu, kaže sveti Augustin. I ako pitaš gdje je više prisutan, da li u Euharistiji ili u Bibliji, onda on govori da je to isti Bog, isti Gospodin. I da nije umjesno pitanje gdje je Bog jači, gdje je snažniji, odakle više djeluje. Da li kad se hranimo božanskim tijelom ili kad se napajamo na izvoru Božje riječi. On kaže to isti Bog. I zato imamo dva stola odakle nas hrani crkva, a ta dva stola su naglašena i u spisima Drugog Vatikanskog sabora o Božjoj riječi, Dei Verbum. Dakle, tabernakul i ambon. Mjesto odakle se navješta Božja riječ. I Euharistija je isti Bog i Gospodin pod dva različita oblika. U živoj objavljenoj riječi. I kad taj Bog dodirne naše srce, događa nam se baš kao Lazaru. Lazare, iziđi vani. Kad otvaramo Bibliju, događa nam se kao Božja riječ na brdu preobraženja, taboru. Otac govori kad dodiruješ Bibliju, to je sin moj ljubljeni, njega slušajte. Njega slušajte. Dakle, Božja riječ se nije zaustavila i utišala. To nije samo nekakva čitanje neke povijesti što je Bog nekad učinio, već danas čini. To je danas gorući grm. Otvoriti Bibliju znači poput proroka Mojsija stati pred Božjom riječju i uvijek izuti obuću. To znači starog čovjeka s jednom poniznošću i kajanjem čuti i prepoznati Boga. Što su nam djeca kroz 20 godina da nas odrasli ljudi navještali? Čudesno je to počelo s ovoga brda. Kad su kazali neka svećenici vjeruju, neka čuvaju vjeru svog naroda. Vratimo se danas Bibliji, toj Božjoj riznici, toj Božjem izvoru. Vjeruješ li ti, svećeniče, da je ovo živi Bog? Vjeruješ ti, svećeniče, da je ovo isto Bog u Bibliji kao u monstranci, kao u tvojim svećeničkim rukama? Možemo li mi nešto umanjiti ili podvaliti ili možda zastrti njegovu slavu i veličinu? Odakle sprema moju propovjed? Odakle hrani moju dušu? Gospa nas dovodi do tog izvora da moramo ostaviti po strani i televiziju, jer znala je kazati prije 20 godina, baš u ovom mjesecu, kolovozu, ugasite televizor, ugasite televiziju, otvorite Bibliju, otvorite Bibliju, uzmite krunicu. I danas je to aktualno. Dragi mladi prijatelji, ne možemo bez ove knjige.
Kao što ne može pilot u svojoj kabini se snaći ako otkaže njegov instrumentarij. Kao što ne može bez rengena, bez nekakvog aparata, neki slušalica, liječnik, bez nekakvog svog tima koji ispituje sve u čovjeku, pomoću raznih aparata, tako se događa da ne može čovjek bez ove Božje riječi. Mrtav je, tama je. I kad je Gospa rekla na samom početku, preko šestero svojih vidjelaca, trebate uzeti Bibliju u ruke i čitajte je svaki dan. Uz jednu drugu poruku imamo samo te dvije poruke koje Gospa traži i zahtjeva da ih čitamo svaki dan. A to je da molimo ružari svaki dan i da čitamo Božju riječ svaki dan. Dakle, kao mladi ljudi, kršćani, koji smo došli ovdje gdje nas je ona čekala 25 godina, gdje su nas šestero vidjelaca podsjetili na njezine riječi, na njezine programe i projekte. Danas, pred Božjom riječju, ti se moraš upitati, vjerujem li ja da je Božja riječ živi Bog u mojoj kući? Gospa kaže da je to njezin sin kojeg je ona rodila, dojila, odgojila i slušala. Bio je Isus ponizan i slušao je svoju majku. Rastao je u Nazaretu, kaže Sveti Luka, u milosti, u mudrosti i znanju. Ovdje u Međugorju, biskupi, kardinali, svećenici, redovnici, redovnice i milioni puka Božjeg baš upravo tu polažu svoju vjeru. Biti ponizan i poslušan majci. A ona, između ostalih poruka, kaže čitajte svaki dan i slušajte riječ moga sina iz Biblije. Braćo i sestre, to nije nekakva informativna razina. To nije nešto što možemo kazati pročitao sam. Već je to trajna hrana koja oblikuje i mijenja čovjeka. Prijatelju, kad se vratite kući, nemojte više živjeti bez ove Božje riječi u Bibliji. Božja riječ koja je objavljena. Nemojte više planirati svoj život ni svoj dan. Kad uzmeš Bibliju, zaustavi se za trenutak i pomoli se Duhu Svetom. On koji je napisao tu živu Božju riječ i poruku i objavu Božju, uvešće te u svu istinu. I ti ćeš postati mudrac, čovjek komu govori Bog. Iz tvog srca će izmamiti, kaže ta konstitucija o Bibliji, taj crkveni dokument, molitvu. Jer slušanje Božje riječi se rađa molitva u srcu. Zato ovdje se događa čudo. Čovjek koji čuje Boga, želi mu zahvaliti. Čovjek koji povjeruje Bogu, želi mu se pokloniti. Želi ga ljubiti, želi mu služiti. I zato ovdje mladi kažu ja želim biti svećenik. Zato ovdje mladi kažu ja želim biti redovnica. Zato ovdje mladi kažu ja ostavljam grijeh, ja želim biti svetac. To je Međugorje. Nije Međugorje priča o nečem i nekom nepoznatom. Međugorje je konkretno obraćenje naše, početak naš. Kad uzimate živu Božju riječ, ovdje skrivenu u ovoj knjizi života, onda uzimate Isusa. Onog istog Isusa kojeg uzimate u pričesti, u presvetom tijelu njegovom i kažete tijelo Kristovo, amen. Ovo je tijelo Kristovo, ovo je uskrsni Gospodin i uvijek zato reci amen, ja vjerujem. I uvijek zato kad pročitaš odlomak, poljubi Bibliju, poljubi svog Isusa i kaži mu, Isuse, tvoja riječ ostaje u mom srcu, ostaje u mom